Lijep pozdrav svima, hvala što ste došli danas. Hvala što ste došli i drago mi je da je ovaj skup proglašen skupom visokog rizika. Mislim da pravi rizik je da konačno javnost čuje ono što je znanost, ono što je istraženo, a ne ono što je propaganda. Dakle, nakon 3,5 godine, ja bih rekao, neki kažu znanstvenog konsenzusa, a ja bih rekao znanstvenog jednoumlja, konačno možemo čuti činjenice istražene, provjerene i od strane ljudi koji nisu u sukobu interesa. Htio bih se istovremeno zahvaliti ovdje i Domovinskom pokretu koji je domaćin, svim divnim ljudima koji su pomogli u organizaciji, a posebno naravno našim gostima koji su, prošli cijeli svijet da bi došli ovdje i podijelili s vama ono što već godinama istražuju, ono što su provjeravali i što su pokušavali na razne načine, ali nažalost cenzurom nisu uspjeli. Drago mi je da je Hrvatska svijetli primjer, jer vidim da su svi mainstream medije ovdje i proteklim dana pratite ovaj događaj, stoga sam ponosan što sam iz Hrvatske, da se ovdje izgleda prvi put negdje u međunarodnoj zajednici, odnosno Europi, čuje i druga strana. Hvala lijepo i vidimo se uskoro u